Lijepi pozdrav svima. Danas radimo belgijske vafle i to uz pomoć Tefalovog Opti Grila koji ima i nastavke za pečenje vafla. Za pripremiti belgijske vafle ne treba previše mudrosti. U stvari oni se rade od jako sličnih sastojaka kao i najobičnije palačinke, samo na malo drugačiji način. Idemo ih napraviti. Za početak trebaju nam 3 jaja i odvojit ćemo bjelanjke od žumanjaka. Znači u jednu posudu nam idu bjelanjci, a u drugu posudu žumanjci. Bjelanjke ćemo sada umutiti posebno u čvrsti snijeg, njih ćemo kasnije dodavati, a od ovih sastojaka idemo pripremiti ostatak smjese. Znači, pomiješat ćemo posebno mokre sastojke, a u ovom slučaju to su nam jedino žumanjci i mlijeko. Znači, mikserom jednostavno spojimo. Ovim mokrim sastojcima dodat ćemo i nešto malo otopljenog maslaca. Jedan mali dio maslaca treba ostaviti ovako sa strane, tek toliko da ostane malo na posudici, jer sa njim ćemo premazivati ploče za pečenje vafla. U drugoj posudi pomiješat ćemo posebno sve suhe sastojke, znači brašno, šećer, jedna vrećica vanilin šećera, malo soli i prašak za pecivo. I te suhe sastojke sada samo ovako pjenjačom spojimo. I sada ćemo samo ove suhe sastojke malo pomalo dodavati ovoj mokroj smjesi. Sada samo ovoj smjesi koju smo ručnim mikserom umiksali dodajemo žlicu po žlicu čvrstog snijega od bjelanjaka. Ručno ćemo umiješati kako bi nam smjesa bila što više pahuljasta. Prije nego što krenemo na pečenje vafla i prije nego što pokrenemo Opti Grill, moramo ga pripremiti, odnosno zamijeniti već postojeće grill ploče sa nastavkom za vafle. Ploče se jednostavno vade jednostavnim klikom i donja, a tako i gornja ploča. I samo ćemo umetnuti nastavak za vafle, isto tako jednostavnim klikom donja ploča, pa odmah potom i gornja ploča. Opti Grill je spreman, idemo ga pokrenuti da se zagrijava. Znači opet jednostavan klik, automatski se ono uključuje na ručni ili manualni mod. Mi ćemo odabrati crvenu boju, što znači da će se on zagrijati prilično jako, a to vam također piše na uputama na ovom ovdje malom četvrtastom monitoru. Nakon što se uređaj zagrije, on će nam to javiti i zvučnim signalom da je vrijeme idealno za pečenje naših vafla. Kada se uređaj zagrije i neposredno prije pečenja, moramo premazati ove ploče sa malo maslaca. Možete ih naravno i pouljiti, ali evo, maslaca nam je onako ostalo, zato što smo ga stavljali u smjesu pa smo ga ostavili na strani. Odmah u ovom trenu idemo dodati smjesu za naše vafle. Znači smjesu izljevamo posebno u svaki ovaj dio, u svaki ovaj kvadratić. I odmah je ovako rasporedimo, tako da su nam svi vrhovi kvadratića pokriveni. I odmah to napravimo u sljedeći kvadratić. Koliko smjese ćete staviti, pa to već onako ćete procijeniti s vremenom. Znači već nakon drugog stavljanja ćete znati otprilike koliko velika žlica mora biti s kojom ćete staviti i koliko smjese treba. U svakom slučaju ništa se neće dogoditi ako malo i prepunite, vidjet ćete to evo iz priloženog. Uglavnom kada smo sve poravnali, uređaj zatvaramo i puštamo ga da peče. On će sada ovo peći otprilike 2 do 3 minute. Znači nakon 2 minute svakako dođite, otklopite, pogledajte u kakvoj su fazi vaši vafli, jer naravno možete ih vi izvaditi i ranije. Ako volite onako malo manje pečene vafle, onda ćete ih izvaditi ranije pa će oni biti svjetlije žuti. Ako volite onako da su više hrskavi, onda ćete ih ostaviti možda još cijelu jednu minutu duže, pa ćete ih tek onda izvaditi i ići dalje sa sljedećom turom. U svakom slučaju 2 minute smo slobodni. Prva tura vafla je gotova, idemo ih odmah izvaditi, vidite i sami da su jako lijepo pečeni. Prilikom vađenja vafla iz uređaja morate biti oprezni kako ne biste ogrebali ove ploče za pečenje, pa svakako vađenje vafla radite sa silikonskom špatulom ili sa nekakvom drvenom kako se ploče ne bi oštetile. Sada naravno odmah nastavljamo peći sve preostale ture vafla. Prije svake sljedeće ture ove ploče moramo premazati opet sa nešto malo ili ulja ili maslaca i nastaviti pečenje.
Znači, vaku se inače mogu raditi na nekoliko različitih načina. Možete to napraviti onako najobičnije bez razdvajanja bjelanjaka od žumanjaka, kao što ste vidjeli na početku ovog videa. Ali kada se radi ovako sa odvajanjem bjelanjaka od žumanjaka, smjesa bude puno, puno pahuljastija i onako nekako ljepša i podatnija. Naravno, možete vi probati napraviti na jedan ili na drugi način. Vafli su u stvari odlična slastica koja može biti poslužena ili za doručak, ili za večeru, ili možda za kako lijepo druženje. Sve to naravno ovisi o vama i o vašim potrebama. Vafli, pogotovo evo ovi belgijski vafli, originalno su nastali u Belgiji, najčešće se rade ovako u ovoj slatkoj varijanti, znači sa dosta šećera unutra, pa se onda mogu poslužiti uz različite vrste i namaza voća. Naravno, sve to ovisi o onome što vi najviše volite. Ali se vafli isto tako mogu napraviti u slanoj varijanti. Hoću reći, poigrajte se malo sa smjesom za vafle, možete staviti malo više soli, možda još nekakvih začina, malo sira i ispeći na isti ovakav način i dobit ćete nešto sasvim drugačije. Uglavnom, ljudi moji dragi, vidjeli ste da je pripremiti vafle prilično jednostavna stvar, a pogotovo kada imate nastavak za vafle za Tefalov OptiGrill. Idealan je ovo uređaj zato što u stvari vi u jednom imate apsolutno sve. Možete pripremiti kompletan ručak na grilu, dodatno još jedan ručak u onom nastavku Snacking and Baking koji također se može dobiti uz ovaj uređaj, a ako nabavite ovaj nastavak za vafle, nema potrebe za skladištenje nekoliko različitih vrsta uređaja u vašoj smočnici ili u elementima u kuhinji. Znači, štedite prostor, a štedite i svoje vrijeme, a dobili ste preukusne vafle. Probajte napraviti svoje vafle što prije i naravno budite uz nas i neki sljedeći put. Bog svima!